Najprije želim reći velika hvala da smo imali priliku nešto ovako vidjeti. Ovo je za mene film koji je posebne vrijednosti. Posebno su mi se svidjeli glumci koji su na jedan izvrstan način prikazali scenarij filma, jedan razgovor dobra i zla. Razgovor ovog svjetovnog svijeta i jednog duhovnog svijeta, i to na jedan vrlo kvalitetan način. Posebno me isto oduševljala taj scenarij teksta, kako je taj scenarista Dominik ovdje konkretno na takav jedan izvrstan način složio taj tekst, te riječi. To sve to je tako nekako djelovalo, ispunjavalo nas je jednom spoznajom što je dobro, a što je manje dobro. I mislim da svi koji će gledati ovaj film mogu doći do te spoznaje dobra i ono što je manje dobro, ali isto tako da se može vidjeti da uvijek dobro pobjeđuje, kako je ovdje pokazano. I vjerujem da je Alojzije Stepinac bio jako na djelu dok je nastajao ovaj film. To se osjetilo. Jedan duh prožimao je cijeli film i što je nas gledatelje onako ispunjalo. I ostajem bez riječi. Teško, ono najdublje, kako smo doživjeli i reći riječima. Pa još jednom hvala i za ovu večer i za ovaj doživljaj.